Prvi dio istraživačkog rada je orijentacija. Kupajući se u moru i bazenu mogli ste osjetiti razliku. Gdje vam je bilo lakše plivati i zašto? Što mislite, je li lakše plivati u Jadranskom moru ili u Mrtvome moru, znajući da je salinitet Mrtvog mora veći od saliniteta Jadranskog mora? U ovom eksperimentalnom istraživanju ću objasniti kako sila uzgona ovisi o gustoći fluida. Drugi dio istraživačkog rada je konceptualizacija. Najprije smo si postavili pitanja, kao što su: što se događa s ukrasom kada dodajemo sol u vodu, zašto ukras pliva, lebdi i tone, koja sila djeluje na ukras i o čemu ovisi sila koja djeluje na ukras. Nakon toga smo postavili istraživačko pitanje, koje glasi: kako postići da ukras tone, lebdi i pliva u fluidima. Prije kraja druge faze istraživanja smo postavili hipotezu. Sila uzgona ovisi o gustoći fluida proporcionalno. Ovisno o gustoći tekućine, mijenjat će se i položaj ukrasa. Što je manja gustoća, ukras će više biti približen dnu, odnosno potonut će. Treća faza istraživačkog rada je istraživanje. Najprije smo pretraživali. Gustoća Mrtvog mora veća je od gustoće Jadranskog mora. Već smo ustanovili da nam je lakše plivati u moru nego u bazenu. Međutim, zašto je to tako? Da bih ispitala hipotezu, izvest ću pokus u kojem ću koristiti božićni ukras koji će biti uronjen u tekućinu i pritom ću mijenjati gustoću vode dodavanjem kuhinske soli. Od pribora za pokus koristili smo posudu, ukras, kuhinsku sol, žlicu te smo također koristili vagu. Najprije smo napunili posudu s vodom te smo izmjerili masu i volumen vode. Nakon toga izmjerili smo masu i volumen božićnog ukrasa te smo ga ubacili u vodu. Zatim smo dodali nekoliko žlica soli i pričekali da se sol otopi. Zatim smo ubacili ponovno ukras i promatrali što se događa. S vremenom smo dodavali sve više i više soli i postigli smo drugačije rezultate. Zatim imamo mjerenja. Najprije smo izmjerili masu ukrasa i dobili smo podatak od 0,018 kg. Zatim smo izračunali težinu na način da smo masu ukrasa pomnožili sa gravitacijskim ubrzanjem sile teže i dobili smo podatak od 0,177 N. Zatim smo izračunali volumen božićnog ukrasa na način da smo božićni ukras ubacili u posudu s vodom, volumen se promijenio te smo ga oduzeli od početnog volumena i dobili smo podatak od 1,7 puta 10 na minus 5 metara kubičnih. Izmjerili smo masu fluida, izmjerili smo volumen fluida i gustoću smo izračunali pomoću formule m/v. Zatim smo izračunali silu uzgona koju smo kasnije uspoređivali sa silom težom jer nam je ona u ovom slučaju jednaka težini tijela. Ovdje imamo prikaz na koji način smo to sve izračunali. Težinu smo izračunali pomoću mase i gravitacijskog ubrzanja sile teže i dobili smo podatak od 0,177 N. Težina nam je u ovom slučaju jednaka sile teži. Silu uzgona smo izračunali pomoću formule ρ puta g puta volumen uronjenog dijela tijela. U prvom slučaju sila teža je veća od sile uzgona te će ukras potonuti. U drugom slučaju sila teža je približno jednaka sili uzgona te će ukras lebdjeti, a u trećem slučaju sila teža je manja od sile uzgona te će ukras zbog toga plutati. Ovim eksperimentalnim istraživanjem sam potvrdila svoju hipotezu. Sila uzgona se povećava povećanjem gustoće fluida, a sila teža je nepromijenjena. Ukras će u čistoj vodi potonuti jer je njegova gustoća manja od gustoće vode, odnosno sila uzgona je manja od sile teže. Plivati će na površini vode jer je njegova gustoća veća od gustoće vode, odnosno sila uzgona veća od sile teže. Ovime možemo zaključiti da će tijelo lebdjeti jer je njegova gustoća tijela jednaka gustoći fluida, odnosno sila uzgona jednaka je sili teži. Dodatkom soli povećali smo masu tekućine, što je zapravo razlog zbog kojeg je slana voda gušća od slatke. A ovo je ujedno i odgovor na pitanje zašto je u moru lakše naučiti plivati.